Evo još jedan under menše. Ovaj je 35-godišnjak prije dva tjedna uhićen zbog javnog poticanja na nasilje i mržnju. Određen mu je istražni zatvor do 30 dana. Halo! Go home! Okay. This is not your country, okay. Fucking nigger. Where are you from? India. India? Go home in India. Okay. Ideš? Ideš, da? No. This is our country. Okay. Croatia, this is Europe. Okay. For white people. Okay, sir. Okay. I go. No, not for black people. Okay. Sedam dana kasnije zabilježeno je i fizičko nasilje iz mržnje na dostavljače iz Indije. Uhićeni su 20-godišnjaci. Strani dostavljači nam tvrde da su ovakvi slučajevi u Zagrebu rijetkost. Znamo za taj jedan slučaj Hrvata koji je govorio da se vratimo u Indiju. Samo taj jedan. Za druge nismo čuli. Ostali su dobri prema nama. Kažemo zdravo jedni drugima, daju nam napojnice i slično. Problem su naše agencije i plate koje ne isplaćuju. Da je rasizam prema dostavljačima na ulici iznimka potvrđuje i Nader, koji je prije 8 godina došao iz Sirije. On već ima hrvatsko državljanstvo. Otvorio je obrt pa ne mora raditi preko agencije. Nismo vidjeli tak nešto općenito da se događa na našim cestama ili na našim ulicama. A kako mi pričamo ponekad sa strani dostavljači, nama nisu nikada rekli kao da se njima dogodilo ono verbalno ili fizički napad na cesti. Puno veći rasizam, kaže, dolazi od agencija i drugih privatnih poduzeća koji strane radnike s lakoćom zakidaju za radnička i ljudska prava. Prije dolaska moraju platiti skoro 5 do 7 tisuća eura za agenciju, što su ogromne novce u pitanje, i onda se njima naravno obeća tu da je tu raj, da je tu posla, da je tu Europa, ovo ono, a od toga na kraju kada oni dođe tu, dosta skuže koliko je to jadno, koliko je to da su uvjete katastrofa, i onda vide razlika između nas i njih. U Hrvatskoj je trenutno više od 20.000 stranih radnika iz trećih zemalja. Najviše iz BiH, 5.439. Na drugom mjestu su Nepalci, njih 2.697. Zatim radnici iz Srbije, 2.377. Iz Indije, 1.523. S Kosova, 1.495. Iz Filipina, 1.441 radnik. Dostavljačima iz trećih zemalja plaće su manje čak i od zakonskog minimalca, pa čak i mjesecima kasne. Agencije im osiguravaju smještaj koji je također upitan sa stajališta osnovnih ljudskih prava. Prodali su nam san. Rekli da samo dođemo u Hrvatsku, da ćemo zaraditi više novca, da je budućnost svjetla. Agencija mi je obećala da ćemo dijeliti moju zaradu pola-pola, da ću dobiti 700 eura ako zaradim 1300, ali događa se da oni uzimaju 60%, a nama ostaje 40%. Politologinja iz Centra za mirovne studije koja se bavi migracijama i rasizmom kaže da Hrvatska nakon zadnja dva incidenta ne može govoriti da rasizma nema. Pozdravljamo reakciju na ova dva slučaja, to da je dakle da su osobe uhićene, sad kreće nekakav proces daljnji. Pitanje je na koji način će ti procesi završiti, i to je nešto što isto bi trebali pratiti, jer nam iskustvo govori da često i sudska praksa je manjkava zapravo u rješavanju ovakvih slučajeva. Iz Centra za mirovne studije poručuju da država ne radi dovoljno na prevenciji rasizma i diskriminacije, pogotovo kad je u pitanju suzbijanje institucionalne manifestacije rasizma. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.